Što je koronarna arterijska bolest? Bolest koronarnih arterija (CAD), također poznata kao koronarna bolest srca, je stanje u kojem koronarne arterije postaju obstruirane nakupljanjem plaka. Plak se sastoji od kolesterola, masti, kalcija i drugih materijala. Kada se plaka kumulira u krvnim žilama, to se naziva ateroskleroza a kada se ateroskleroza pojavi u koronarnim arterijama, to se naziva koronarna arterijska bolest. Širom svijeta, CAD je vodeći uzrok smrti. Arterija je krvna žila koja prenosi krv iz unutarnjih komora srca, ili da hrani krvlju kisikom u tkivima tijela ili da pokupi kisik iz pluća. Koronarne arterije prolaze duš površine srca i hrane kisik u krv srca. Ove su posude elastične i omogućuju prolaza krvi bez smetnji. Međutim, kad se nakuplja plak, protok krvi bogate kisiko može biti blokiran, što može uzrokovati anginu ili srčani udar. Angina je bol u prsima i pritisa koji nastaje kada dijelomični blok krvne žile spriječi dovoljno krvi iz kisika da stigne do srčanog mišića. Također se mogu osjetiti ramena, vrati čeljust. Do srčanog udara dolazi kada su koronarne arterije potpuno blokirane, što uzrokuje oštećenje dijela srčanog mišića ili umiranje. Srčani udar ima kratak dah, mučninu, boli i pritisak u grudima, kao i vrat, ruke, leđa i želudac. Često dolazi do srčanog udara zbog puknuća naslaga plaka koje uzrokuju zgrušavanje agensa poznatih kao trombociti da bi se požurili na mjesto u pokušaju popravka posude. To uzrokuje daljnje začepljenje posude. Boles koronarnih arterija također može uzrokovati aritmiju, nepravilno udaranje srca ili zatajanje srca. Smatra se da je oštećenje krvnih žila glavni čimbenik u razvoju bolesti koronarnih arterija. Najčešći uzroci oštećenja krvnih žila su pušenje, visoka razina kolesterola, dijabetes, visoke razine stresa i zračenje. Stanični otpad, kolesterol i masti se tada lijepe na oštećenu posudu stvarajući plak. Nekoliko čimbenika može povećati šanse za koronarnu arterijsku bolest, uključujući spol, dob, pretilost, visoki krvni tlak i obiteljsku povijest. Kod muškaraca je veća vjerojatno za nastanak koronarne arterijske bolesti nego kod žena i starijih pacijenata koji su skloni razvoju CAD nego kod mlađih pacijenata. Obiteljska anamneza posebno povećava rizik pacijenta ako je pacijentov član obitelji razvio CAD prije 60. godine. Važno je biti svjestan ovih faktora rizika, jer CAD može biti nedijagnosticiran i neopažen tijekom dugih vremenskih razdoblja. Boles koronarnih arterija može se liječiti promjenama načina života, lijekovima, operacijom ili kombinacijom ovih pristupa. Liječnici obično preporučuju smanjenje stresa, zdravu prehranu, vježbanje, gubitak težine i prestanak pušanja, ako je primjenjivo. Liječnik također može propisati nekoliko vrsta lijekova, uključujući lijekove za izmjenu količine kolesterola u krvi, tako da postoji niža količina loše kolesterola ili poraz dobro kolesterola ostali lijekovi uključuju sredstva za razrijeđivanje krvi kao što su aspirin, beta blokatori za smanjanje potrebe srca za kisikom, tablete nitroglicerina, inhibitore enzima koji pretvara angiotenzin, ACE, i blokatore kalcijevih kanala. U težim slučajevima, liječnik će možda morati pokušati s kirurškim pristupom, kao što je angioplastika, ili za obići koronarne arterije. Tijekom angioplastike, kirurg ubacuje balon preko katetera u blokiranu arteriju, napuhuje balon da komprimira plak i proširuje posudu, a često implantira stent kako bi zadržao otvorenu posudu. Tijekom operacije premosnice koronarne arterije, kirurg presađuje krvni sud iz drugog dijela tijela, obično ruku, nogu ili prsa, tako da krv može teći oko blokirane arterije.